Natječaj u okviru programa Inteligentna energija u Europi ima za cilj pridonijeti sigurnoj, održivoj i cjenovno kompetitivnoj energiji za Europu, poticanjem energetske učinkovitosti i racionalnog korištenja energetskih resursa, te promicanjem korištenja novih i obnovljivih izvora energije. Na natječaj se mogu prijaviti javne ili privatne pravne osobe. Ukupni iznos potpore u okviru ovog natječaja je 65 milijuna eura, i to za programe koji smiju trajati najviše 3 godine. Po pojedinom se programu osigurava sufinanciranje u iznosu od 75% ukupno prihvatljivih troškova. Rok za podnošenje prijava je 12. svibnja 2013. A detalje možete pronaći na ec.europa.eu/energy/intelligent.